Dragi slušatelji Radio Marije, hvaljen Isus i Marija. Naš večerašnji gost je veličasni Željko Vlajić, župni župe iz Svetoga Luke u Novom Sarajevu. Veličasni, hvaljen Isus i Marija i dobrodošli na valuje Radio Marije. Uvijek hvaljen, pozdravljam vas, Patre Mato, i pozdravljam vaše slušatelje. Je blagoslov kuća još traje? Ja ga nisam imao ove godine. Umoran? Nis ne baš toliko, ali može se malo. Zbog korone, jel? Da, nažalost, zbog ove pandemije. Mm -hmm. Evo da počnemo ovaj, sa kratkim vašim predstavljanjem. Rođeni ste u Posavni, u Dervinti, 1973. Tu ste završili osnovnu školu i osjetili svećenički poziv. Jeste, tako je. Završio sam osnovnu školu u Derventi Nikole Tesla. Tu sam ha, imam specifičan jedan poziv, ne samo što sam postao svećenik nego želio sam biti pilot, a poslije na sahrani sam dobio, na groblju sam dobio poziv. To kad sam pričao i u sjemeništu, neki su se smijali jedan specifičan način. Taj svećenik i dalje živ, nalazi se u župi Marije Pomoćice Kršćana u Globarici, u vlado Jagostini. Kada sam ministrirao na sahrani, nosili smo svijeće, Onda je on rekao meni, poslije te sahrane, dok sam mu vraćao odjeću ministransku, ti bi mali bio dobar svećenik. I kao da me grom pogodio i to tada sam... Spustio te na zemlju, na zemlju a ti ti da, gore. Jel? Da, ja sam želio biti pilot. Ja da sam pilot možda bio, poginuo bi. A možda... Ne. Ovo je zaista ona. I 88. godine, kad sam završio osnovnu školu, napisao sam molbu, naravno, kapelan tadašnji župni vikar, časni vladom je pomogao uputio sam je u Bosanskoj nadbiskupi, oni su me primili, poslali su me u Zadar, tamo sam bio četiri godine, 88. do 91. godine, onda je taj nesretni rat došao, tako da smo čitavo sjemenište izmješteno u Pazin, u kolegiju mu gore, i tamo sam maturirao. Poslije toga, 92. godine, sam upisao bogosloviju Vrbosanske biskupije, pošto nismo mogli doći u Sarajevo rad rata, bolu na braču smo proveli četiri godine i 96. godine dolazimo u Sarajevo. Tu provodim dvije godine, redim se za džaku 97. godine i 98. godine na Petrovo redim se za svečenika. Da se još malo vratimo, to je njegovi izjavi da bi mogao biti svećeni kodak, je to njemu kako to nadahnuće i kako si se ti tada osjetio, zašto, zašto ti uopće to rekao? Zanimljivo te 90, 1998. godine bilo je najda to sam se uvijek ja pitao, oko tisuću mladića je bilo u, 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 u gradu Derventi, kad god dođem u taj svoj rodni grad volim pogledati one knjige, matične knjige, pogotovo rođenih i krštenih, Jako je puno tada bilo zaista mladića i djevojaka. I te godine sam jedini onaj, i pošao iz Dervent, ima mnogo zvanja i drugih, nisu samo djecezanski svećunici, ima dva Isusovca, mnogo časnih časne se stara. Ali u mojoj obitelji niko nije ni u ušoj, ni široj obitelji bio u tom duhovnome zvanju. A ja se i dan danas pitam, evo nakon 24 godine svećaništva, zašto baš Bog je mene pozvao i koji je on to plan ima sa mnom u, u, u životu. A kako se odvijalo to nakon što je od tebe rekao, na naredni tjedan na mjeseci, šta si ti onda malo se zamislio zastao nad time, s nekim si razgovarao, podijelio tu svoju mrenu neku? E, redovito smo išli na vjernauk Moja obitelj nije praktična e, obitelj, ja sam iz nješanog braka, majka mi je pravoslavka mada su crkveno vjenčani sve, ali nisu išli redovito u crkvu, to priznajem eventualno Božić, Uskrs i tako, ali da se prakticirali vjeru, ne, u kući se nije redovito molilo Boga. Baka jest, kod bake sam, bili smo blizu, pa smo s bakom, možda jedan dobar dio baka je utjecala na moj taj početni duhovni razvoj, ali na vjernauku gdje nas je bilo, recimo za krizmu, oko preko 250 nas je bilo, krizmenika, što djevojčica i dječaka, mislim da je više dječaka bilo tada, ja sam se pitao, pazite, to je tri mjeseca pred, e, bila je krizma krajem petoga mjeseca. Ti si osmi razred tad bio. Tako je, osmi razred. I trebalo je se brzo odlučiti. Ja sam već neke papire počeo skupljati za, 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 za ne ne nego za vojnu akademiju. Aha. Za vojnu akademiju. To je malo takto moga razočaralo, li onaj dobar dio je pripreme i je novčano, on je jedini tada radio, onaj istrošio se. Ali onda kada je čuo da sam promijenio to svoj poziv to ga je malo i ohrabrilo ali i, i nije baš bio ono kaže nikad neću zaboraviti kad me je odveo u Sadar u sjemenište rekao mi je vrlo zanimljivo jednu rečenicu Sine ako ti se ne sviđa ovdje ti si o, dobro došao uvijek kuć, vrata kućna su ti uvijek otvorena i to me uvijek pratilo kroz čitav svakako mi je bilo teško u sjemeništu imao sam i krize to treba pošteno i reći, priznati. Ali mi je uvijek padala ta na pamet rečenica gdje mi je otac rekao uvijek si dobro došao, vrata si ti otvorena, budi to što jesi i to me zaista i pratilo, naravno uz Božju pomoć, molitvu i sve ostale stvari. Da. I u svoje 24 godine misliš jer tako 24 tako godine su kako su zaređeni. A, Prilično ste prokrastarili ili upoznali vrh Bosansku nadbiskupiju i Bosnu. Gdje ste sve stružboli? Pa kao 98. kada sam postao svećenik, prva moja uh, služba je bila župni vikar u Žebđu, Sveti Anton Padovanski. Zatim sam onaj, zanimljivo kako je Bog piše, onaj, zaista onaj, ljudsku povijest, odnosno ima svoje planove, samo pitanje o čemu vam odgovoriti. Drugu godinu me je kardinal uzvrti, kardinal Vinko Puđić poslao ovdje baš u Novi grad Svetoga Luke. Kao kapelana. Kao, tako je, kao kapelana. I mi smo živjeli dole u stanu, bilo je jako teška situacija. Mi smo imali u jednom podrumu u TMP, u Trg Međunarodnog prijateljstva, broj 9. Uh, nedjeljom u 9. u 11. sati svetu mi smo imali u kripti gore. Bilo je vrlo teško organizirati taj pastoral u početku, onaj... Uh, ali je postojala vjera i nada zaista, pogotovo i ljubave ovih vjernika. Poslije toga odlazim u jednu, poslije toga odlazim zaista, mogao bi reći da sam Marino dijete u četiri župe koje su me zaista dobro obilješile. Župa žalostne gospe Čardak kod Modriće, tamo je Doloroza, odnosno služavke maloga Isusa, imali su, imali su svoj samostan, zaista je bila porušena, ostajem četiri godine. Pokušava se organizirati taj pastoral povratnika, vrlo malo je bilo povratnika, oni su živjeli u, u kontejnerima, ja sam mu formio jedan mali kokošinjac, i tako da išlo je zaista onaj. Poslije toga odlazim u Globaricu gdje sada veličastni Vladoj Agustini, Mariju Pomoćnicu Kršćana, tu ostajem godinu dana. Poslije toga odlazim u Haljinče Velika Gospa, isto također godinu dana ostajem i najduše ostajem u Republike Srpskoj u župi male gospe rođenja blažne djevce Marije Bežlja, Banja Vrućica. A tu sam ostao 9 godina, do 2015. godine. Poslije odlazim u Bosanski brod 2015. ili uz tu župu Svetoga ili u Bosanskom brodu na ulazu. Dobivam još jednu župu Svetog Mihovila Arkanđela Donje Kolebe. Tu sam bio tri godine i 2018. godine dolazimo ovdje ponovo u Novi grad. Samo ne kao kapelan i župni vikar, nego sada kao župnik. Dakle, bio si na nekog župa u Republici Srpskoj. Zadnjički neki nazivnik, uh, uglavnom sadašnji ili veći dio tih župa, je da su one uglavnom raseljene, da je jako malo ovaj, svijeta tamo toga uh, Kako se organizirao pastoralio? Te bilo strah? Pa vidite, ja sam kad sam došao u čardak dole, onaj, čovjek kada ima 27 godina, no, to je zanimljivo. Onaj, i taj, to je, uvijek volim reći da je to moja bila prva ljubav, ta župa. I dan danas mi je zaista, vratim se u... Sigurno u ovim godinama ne bi sad mogao ponoviti s nakim elanom, to je bez danjega. Ali kakav je pastoral bio? Ha, vidite, svećnik je bio im dole sve, ne samo jedna duhovna potpora. To je malo godine iza rata. Tako je. 1999. prije mene je bilo svećenika koji su dolazili u te krajeve. 2000. ja sam došao. Bio im je sve. Znači, od, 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 od socijalnog do duhovnog, zdravstvenog. Svećenik je skoro jedini imao auto. Odlazio je, tješio ih je. Sjećam se tamo kada me je uzoriti poslao. Neizmjerno sam mu zahvalan. Zaista, nisam samo ja prošao tu taj dio pastorala. U početku prošli su mnoge moje kolege. Zato zaista je jako bitno biti ponizan i poslušan. Ako je svećenik ponizan i poslušan, onda neće mu pasti ništa teško. Mogu misliti kako je bilo uzoritom. On mi je dao tisuću maraka i poslao me s kaležom. Nisam imao ni misnice, ni albe. Na polju sve srušeno, da je sam srušeno, nego je zaraslo, minirano. A ništa znači još nije bilo obnovljeno? Ništa nije bilo obnovljeno. Povratnici, ono, bilo je desetak, petnaest povratnika, živili su u kontejneru, Jedan specifičan i zaista meni drag onaj svećenički period koji sam proveo dole i zanimljivo, mogao sam stanovati u Gradačicu i Odžaku, bilo je divni svećenika koji su me, ali želio sam, nisam želio ostaviti te ljude koji su tu bili non stop ti povratnici. Na ovim drugim župama, isto skoro 16 godina sam proveo u kontinuitetu u Republike Srpskoj, radi se više manje o povratku. Znači, to su više manje stari, nisu samo bili bolesni, nego stari nemoćni ljudi koji su, nisu se našli u Zagrebu, u Njemačkoj, Švicarskoj, želi su se vratiti na svoja ognjišta. E, oni su mi dali toliko jednu snagu, kad sam vidio njihovu ljubav prema svom rodnom zavičaju, prema zaista tu snagu, onda njihovu također vjeru. Onaj, ništa mi nije bilo zaista u, nije, teško. I kad mi je bilo teško, gledao sam u njih, onda se tješio gledajući njih, njihova... To je više nego sakramentalni i neki pastoral bio socijalni, jel? Pa, Obići i doktor odvest neke kontakte. Postavis, režije, režije. Pokušati kod općinskih vlasti izganjati uh, papirologiju, povrat imovine, uh, struje nismo tada imali, da, više manje kao, eto, bio sam <laughs> u mjestnoj zajednici, kao predsjednik mjestne mm. zajednice i svećenik zastupnik i zastupnik, tako je. Da. Jesi možda u to vrijeme vodio neke dnevnike ili neke fotografije, pravio, bilježio nešto od toga? U župi čardak sam ostavio uh, par albuma, pet, šest albuma, sigurno ima oko tisuću slika. Uh, i sve s, uh, u foto, foto župni album sam napravio i zamolio sam, sada je već pokojni Franjo Marić eh, napisao jednu malu knjižicu eh, Cetica eh, o župi čardak, onaj, o, čisto da ostane na, na papiru i toj knjižici eh, postoje imena svih koji su znači, i poginuli, koji su umrli, imena koji su povratnici, duhovna zvanja. E, u datom trenutku koliko je se moglo, zaista sam učinio što, što sam mogao u tome trenutku. Vjerojatno si se ponekada navratio I sad kad obiđeš ta mjesta To je za neprepoznatu Odnosno na one prvi godini za rata ali? Istina, to su sad obnovljena mjesta I uvijek se volim vratiti Pogledati, recimo sada u bosanskom brodu Ili u čardaku i tako e, Povratnika je sve manje Istina da preko ljeta malo više e, Ljudi živne. dođu živne Ako su neki godovi, blagdani e, Patroni, ljudi dođu Ali taj kraj je zaista pust, prazan. To me taj jedan jalo ufati uvijek u srcu, ali mi nije žao zaista ni sekunde provedenog svećničkog života u tim krajevima. Samo mi je žao što mnogi od koji su koji sam i ostavio, ne samo da su ostrali, nego su nemalim skoro svi pomrli. Tko ti je kuhu? Sam sam sebi ovaj, kuho i pravo i snalazio sam se kako sam znao i umio. Mm -hmm. Nekih incidenata većih nije bilo? Pa moram priznati u tome vremenu, znači kod svih općinskih vlasti, kod sam bio, da li to bila Modrića, Teslić, Bosanski brod, vrata su bila otvorena. Promatrao sam to kao vjerski službenik kad je se moraju otvoriti tamo moraš biti uporan, ali u posljednje vrijeme kako otopljavali su ovi odnosi, povratak bio u tome vremenu malo snažniji i jači i pogotovo obnova. Uistinu je otvoreno kažem, zaista bilo je divnih odnosa. Onaj. Mm. I sa drugim vjerskim službenicima, recimo pop iz, Milo, iz kod Miloševca, odnosno u Miloševcu đoko on je vratio neprocijenivu vrijednost križne postaje blažene djevice žalostne gospe u stare crkve. Neke stvari su bile spašene, ali nažalost recimo knjige župne su izgorile, arhiva je izgorila i ne samo arhiva i župne knjige, nego izgorile su i kuće mnogi živote su. Evo. Te ljude najviše je mučila samoća na koga mislite? Na, na sveču, povratnike, na povratnike. Je, oni, oni kada su vidjeli da je svećenik s njima To im je bilo zaista A, a pogotovo svećenik koji rezidira mm -hmm. Evo to, to ih je zaista Ne samo hrabrilo, jačalo nego Iako uh, sam onaj uvodio Znači uvijek su bile Radnim danom mise Pogotovo nedeljom Gdje su nas ohrabrivali ovi koji su dolazili preko Save Đakovo, Slavonski brod I ovi drugi gradovi koji su, uh, gravitiraju i svećenik je bio zaista u početku ba ko i koji sada evo zaista jedna oslonac jedna hrabrost oni su u crkvenom dvorištu ili u župnoj kući našli jednu jednu oazu sigurnosti zaista u tome vremenu ali i sada sigurno bez daljnjeg i eto od 2018. ste ponovno na službi u Sarajevu u župi Svetog Luka ako nije prvi malo predstavi se da tu župu pa evo, do 2018. prije mene bio jedan župnik, već sada pokojni Donanto Jelić. On, on je izgradio zaista dobar dio ovaj, i crkve i župne kuće i uselio je. Župa koju sam ostavio kao župni vikar, kao kapelan 2020. i sada skoro nikako se ne može ni prepoznati ni... Mnogi ljudi su raseljeni, otišli, E, ovo što je ostalo mladih e, zaista moram reći kao svećenik i jako mi je teško ovaj, više mogu sa mlađim obiteljima ali ove mlade tamo do 20-25 godina vrlo teško ih okupljam vrlo teško e, ne želim se izvlačiti ali pokušavam na različite načine zaista ne samo kroz edukaciju nauk kroz svetu misu, vrlo je teško u ovom vremenu educirati odnosno e, kako bi rekao za, zainteresirati. Ano. Na teritoriju župe Svetog Luke nalazi se pastoralni centar u Bosanske nadbiskupije. Oni zaista imaju različite e, programe, primamljive, ali e, pokušavam to i sa mladima koliko ih već ima dole u Novom gradu, nema njih jako puno, ali to što ima, pokušavam ih zaista onaj, uputiti na, na, na te programe, na te seminare, tečajeve, animatore, ministrante teško mi to ide, priznajem, ali mislim da je malo i do roditelja. Ovaj, Jeli, ako nemate podršku roditelja, onda je vrlo teško ovaj, i raditi, djelovati. Nemojte me krivo razumiti sada da napadam roditelje, nego svakako bi na tome planu mogao i ja više uraditi kao, kao svećnik. Ali župa trenutno ima oko 600-650 stambenih jedinica. Znači to su stanovi većinom župa nebodera oko pola župljana, oko 500 do 600 župljana je zaista starije životne dobi. od 23. godišta do 30. imam 121 jednu osobu. Od 30. do 40. baš sam pravio i statistiku i tako. E, baš je staračka župa. Da, može koliko se... po prilici imate? Ima negdje sa srednjom školom, negdje oko 130. Dakle, lijep broj za sarajevske prilike. Jest. Yes, to je istina e, obitelji sa, sa jednim djetetom imam 62 sa dvoje djece imam 42 e, ima zaista ali evo moglo bi se zaista na tome planu ova župa i prije imala još jednog svećenika i to moram priznati onaj jedan svećenik za užupu. župu ovo je vrlo mlada župa. Znači, nastala je 29. travnja 1996. godine administrativno. Prošle godine smo slavili 25 godina od osnutka te župe. Znači, ta župa nema neku svoju tradiciju, ona je još mlada, i, i, ali se zaista može u ovoj župi puno toga uraditi što se tiče i s mladima, pogotovo sa starima, sa nevjenčanim parovima kojih ima nažalost, 130 u, u župi. 130. 130 pedeset parova imam koji imaju zaista zakonsku zapreku, ali ovi 130 parova nemaju nikakvu zakonsku, ovaj. mi, kad... mi ste pomalo obilježeni tim ratnim vremenom, u smislu, u pa smislu ukradena. Većinom ovaj i to, ali razgovarajući s njima prije ove pandemije, napravio sam kartoteku, obišao sam i sve, 40 dana sam napravio blagoslov obitelji sa svima se nas Oni jako lijepo slatko obećaju, to je bez danjega, ali mi kažu, većina od njih mi kaže, župniče, mi smo stari, sada za takve parade i te stvari. Znači, A vi ste nešto potom pitao isto organizirao za susrete takvih, da, jel? Pokušavamo organizirati, na, kažem da, evo, izrodilo se, zaista rodilo se neki, recimo, bilo je par parova koji su živjeli 50 godina nevjenčani, ali su se odlučili da se vjenčaju, onaj, ima divnih nekih stvari, onaj. Moram reći još jednu stvar koja je zabrinjavajuća u ovoj župnoj zajednici, ali, onaj, negdje oko 130 mladića i djevojaka od 18 do 50 godina ima, koji su uopće ne, nisu ovaj niti imaju kakvu vezu ni ovaj mislim sa, ne sa crkvom nego sa, sa brakom. Aha. Mladići djevoj koji nisu oženjeni udati i svakog 13. našoj župnoj zajednici već godina i pol dana uveli smo misu za neudate neoženjene iz naše župne zajednice. A svakog 18. sutra je zavjetna sveta misa svetome Luku za čitavu župnu zajednicu što je sveti Luka zaštitnik ove naše župne zajednice i liječnik a u župima jako puno starih, bolesnih, nemoćnih. Pa evo... Jer ti na, na ti susreti, odnosno na te mise, pozovete i na susret take koji su neoženjeni, neudani? Pa već do većine je stiglo, to znaju. E sad ova pandemija, moram priznati, da je malo suspendirala. U početku smo imali čak i susrete uz razgovor, uz mezu, piće i, i tako. To je malo specifičan apostolat, nema ga u svakoj župi. Pa svakako slažem se s vama uz, uz, ove stare bolesne koje imam recimo oko sto bolesnika imam koje obila, pokušavam i u ovoj pandemiji obić koje su zaista uz tih sto bolesnika dodajte slobodno još sto može se reći oni koji se ne mogu ispoviti radi, radi, sakramenta ženitbe ali sam im rekao u slučaju ne daj Bože smrtne opasnosti toga da me slobodno mogu zvati u bilo koje doba i, da ne. je pastoral bolesnih tu mjesečno obilazite ili kako? Obilazim e, mjesečno ne mogu stići, ali obilazim po potrebi, a svakako Božić i Uskrs. Sada mi je jako bilo otežano u ovoj pandemiji, jer mnogi ovi stari bolesni su nevakcinsani, odnosno necijepljeni. i, i bilo me e, i strah kao svećenika ne mogu prihvatiti odgovornost, zato i ove godine nisam e, imao o, organizirani e, blagoslov obitelji, nego sam rekao župljanima, znači po ulicama, ko želi, ko prihvaća odgovornost, svećenik će rado im doći, ali e, da idem e, po ulicama iz stana u stan nisam mogao prihvatiti, jer je, ovo je specifičan pastoral i ova župa je specifična, to je župa nebodera Vi ulazite u jednu zgradu, morate lift koristiti, većina naši su gore od desetog i dalje e, katovi e, tako da je ta odgovornost koju sam ipak malo i podijelio s ordinarijatom oni su rekli da uz pastoralno vijeće pa i ekonomsko vijeće odlučimo ima li trenda iseljavanja intenzivnoga ili onako usporenoga ili doseljavanja možda u početku je bilo zaista dobar dio iz ove župe su prodavali stanove ili e, i odlazili su u istočno Sarajevo, a ima ih zaista i dan danas koji odlaze, onaj, daju otkaze i odlaze u zapadne zemlje. Osim e, dakle, pastorala tih e, samaca, e, imati vjernauk redovito u župi, Istina, imamo za sve i ove godine će biti prva pričest i prva krizma za krizmenike, to mi jako puno pomaže katehistica Magdalena Trgovčević. Pokušamo se koliko je moguće zaista u ovom vremenu korone i pandemije zaista prilagoditi na, na, na svim mogućim pastoralnim poslovima i tako prema vjernavku. Imate dnevno jednu misu, nedjeljom dvijel? E, dnevno, e, zadnja je misa u kantonu Sarevu e, u novom gradu u Svetog Luke u 19 sati. To je na razgovor sa pastoralnim vijećem, oni su odlučili, zato što većina njih radi mm -hmm. e, dokasno, ako se tako može reći, i to je zadnja misa u 19 sati, uvijek je radnim danom u 19 sati, a nedjeljom u 9 i u 11 i mise su animirane župnim zborovima ili bendom e, većinom ova misa u 11 sati imamo e, župni zbor i svirača odnosno orkuljaša koji animira i tu ste isto sami nemate kuharice sam se brinite, Da. Srećom mm -hmm. da imamo ovdje blizu bingo ili konsum, pa odem kupiti neke gotove. Tako. Šta je u, sad malo, ne samo tu kad riječ o Svetom Luki, nego evo kad se osvrnete u natrag, šta vam je nekako u svećeničkom životu najteže i najveći izazov? je ta samoća je a, zatvornost ljudi ili a, nedostatak ljudi, odnosno iseljavanje, malobrojnost župljana, pasivnost župljanja, župljana? Pa ovdje, ovdje, ovdje nisam osjetio samoću u novom, novom, gradu, odnosno župi Svetoga Luke. Dok sam bio u Republici Srpskoj, to sam čak i uzoritom kardinalu ovaj, pa eh, da svećenik dole zaista, pogotovo ako je mlad, ne, može, ne, ne bi bilo dobro da bude dugo eventualno volio bi da bi se svi mijenjali, znači po dvi, tri godine, godinu dana kako ko može i mislim da uzorit je to ispoštavo, zaista onaj vidio je. Mlad svećenih u tim e, župama je zaista brzo se izgubi, suđujem se reći čak može izgubiti vjeru, lakše izgubiti vjeru nego nego i, i onda mu dođu brzo i ti različiti neki poraci. A ovdje u ovoj župi, evo koja je razlika, znači Ovdje sad više ne znam kuću od posla Znači, <laughs> tako da onaj, Kad uspoređujem neke stvari svakako mi je ovdje puno bolje Ljepše e, Susreće se s različitim ljudima Sa različitim životima sa, sa različitim križevima, ali i radostima S jedne strane Ovdje imate jednu lepezu široku Dole ste imali samo stari usuđujem suđem reći pastoral smrti Dok ovdje ima naravno Sahrana života i, A pogotovo života, to je bez danjega i to ono, nekako nosi, ispunjava, jel? To me ispunjava Hranije. kao svećenika. Kao svećenika me ispunjava i onda kod mi je i kad sam umoran i kad mi je teško i kad u nekim stvarima onda u, uvijek vidim, možda mi najteže ovako kada su veliki blagdani, božić, Uskas, ali to mi je bilo i u Republici Srpskoj, u tim župama. Svi oni dođu s obiteljima, radosni, veseli, zadržemo se, pozdravimo se i tako, oni odu, a onda ja ostanem sam. E tame, je, to još nisam uspio pobijediti, mislim da će me to pratiti do kraja života. E, ta, ta samoća, pogotovo kad su ti veliki blagdani, ona. ali evo, pokušavam to kompenzirati kroz molitvu, kroz, kroz razgovore, kroz, preko prijatelja, razgovaram s prijateljima, kolegama, svećenicima i tako. Mm. imate običaj, pogotovo nakon nenje svijeti misa, nešto tipa agape, druženja, u dvorani u, pa, o, da. Ili u vašoj dnevnoj dok je lijepo vrijeme imali smo običaj van uvijek iznesemo one a sada kad je bila evo imali smo i ponoćku ove godine bilo je oko 150 ljudi napravili smo zaista jedno lijepo drušenje dole uz, uz čašcu razgovora Župljani su većinom to oni sami ovaj, donesu imali smo i prasetnu no, svega svačega. Evo, imali smo zaista jedno druženje koje, koje je tako... Ovaj, i mislim da je ovim ljudima, a i svakome od nas, potrebno to druženje, ta topla riječ, razgovore i to ohrabrenje Vi uh -huh. ste u odnosu na druge srpske župe jedna od jačih brojnijih ili naj, najbrojnija nije? E, pa ne bi se smio sad reći, ali vidite, ja trenutno po statistici po, u kartoteci imam tisuću i 550 ovaj, duša, odnosno župljana. Sigurno ima još 500 koji ne primaju svećenika ili, ili doslovno nemaju nikakve veze sa, sa crkvom. Uh -huh. jel tijekom blagoslova prije godinu dvije sjećam se da smo razgovarali kad ste i obišli i onako temeljito i sa kartotekom Uh, I kad nađete takve koji nemaju baš neki kontakt sa crkvom, jer koji razlog najčešće? Jer se može nekako pridobiti da bar povremeno, prigodno dođu na misna slavlja? Većinom razlog, <laughs> znate koliko ljudi, toliko je čudi. Većina razlog mi idemo u druge crkve. Tu su nam bliže, dole je hladno, to je beton sam i tako onaj. Čovjek nađe uvijek neki razlog, to je bez na Ali uvijek im znam reći, onaj, vidite vi pripadate ovdje. Župna zajednica ne može bez vas. Znači moramo nekome pripadati, negdje pripadati onaj. Možete li bar nam doći za Božić Uskas. Ovaj, nažalost ima i takvih koji ni tada. Ne, ni tada dolaze onaj. Sve što s pojedincima imam, imam to je kad je ovaj blagoslov obitelj mm -hmm. obitelj. Ima i oni koji poljubim vrata, ali ostavi mi kalendar za, na vratima, ostavim im naljepnicu ali nikad mi se ne nejave. Kakva je statistika bila ove prethodne godine obzirom na broj krštenih i broj pokopanih, umrlih? E, imao sam pet krštenja u župi. E, od tih pet krštenja sve petere su ovdje ostali. E, umrlo mi je, za koji sam ja vodio sahrane u ovim različitim grobljima Vlakovo bare, Sveti Josip, Stup, 36, a umilo mi još 15 župljana, ukupno 51 u 2021. godine, a ti 15 sahran derventa, vareš, kiseljak, međugorje, Hercegovina i tako. Jer bi vam dobro došao i pomoćnik, pastorni suradnik, Vrlo, kapelan? To, bi, to sam već molio kardinala, ima godina i pol dana i uporan sam u tome, ali evo zaista moram i ja imati razumijevanja, uzorit mi kaže zaista da nema svećenika i nas je sve manje i manje. Evo kada čovjek vidi koliko ima duhovni zvanja i kako izgodno u godinu sve ih je manje i manje u sjemeništima i u bogoslovi, onda, onda stisnem zube i nastavim dalje. Ako maknemo malo po strani ono što je bilo razgovore na sinodalnom putu, na sinodi, Vrgbosanske nadbiskupije i u neki pogled u budućnost, kako bi ti vidio ili priželjkivo reorganizaciju župa da se ublaži malo ta samoća svećenika po župama? Pa mislim da je to već ona je, evo recimo konkretno ja potičem iz tog kraja i to je kraj koji je meni jako drag, ovaj, ali evo ako mi 20 godina vidimo da nema... Što sam želio reći? Želim reći, sad je vrijeme kada sam bio od 2015. do 2018. godine u Kolibama kod Bosanskog broda i, i vamo u Bosanskom brodu, uvijek me mučio taj osjećaj da sam ja čuvar nemam ništa protiv tog zvanja zaista portir i općenito čuvar čega ne onih 30 ili 10 ljudi ili 50 tih ljudi nego tih objekata koji su napravili se crkve i župne kuće mm. i zaista tu neko mora biti ali mislim da se može napraviti organizacija organizacija na primjer u bosanskom brodu da svećunik dva svećunika budu i mogu pokrivati Brusnicu i bosanski Brod i Sjekovac i Novo Selo i Kolibe te pet župa u Derventi, na primjer, da budu dva svećenika, naravno, od tada je puno lakše naći uh, i, i, kuharicu, da svećenik ipak danas živu u jednom vremenu gdje treba imati skuhano, opreglano, ispeglano i u nekim stvarima. Ne? Teško Naravno, to je bez danjega. I, I, taj dobar dio isto, ti svećenici zdravstveno puno stradaju ovaj, u, u, u na takvim župama. I evo, ja mislim tako da nam je to jedini e, kako bi onda suzbili snage da bi mogli rasteretiti ovaj. Nažalost, mi imamo svećenika koji su u, tim župama evo, na primjer, na ceru svećenik jedan Jozo je već 8, 9, 10 godina na toj župi. Mislim da i tu moramo malo voditi razloga. Kao pustinjac. ovaj, Tako je, ovaj, da ljude malo da i oni osjete šta je pastoral. E, recimo, meni najgore je bilo u Republici Srpskoj kad sam slavio svetu misu, bilo ih je troje na, na Božić, recimo, evo, konkretno. To je, ali ja sam to i propovjedo i, i kao da ih je puna crkva. <laughs> Zadimljivo. Ovaj. Ali evo, to, to je sastoj dio i života i pastorala i svećničkog. Kako ste doživjeli ovaj premještaj iz jedne male sredine seoske u urbanu veliku pa evo ja, Adaptacija, kako istina, istina da sam došao i urbana sredina je bosanski brod, onaj grad, da, gradić, olive, mislio sam da. Da. ali vamo kad sam došao malo veći grad zaista, Sarajevo imam svoj jedan specifikum, onaj malo mi smeta ovdje pogotovo, ali kome ne smeta ovaj smog i pogotovo zimski mjeseci kada je jako hladno, noć, duga, dan kratak, ali onaj brzo sam se uklopio. Mislim, puno je lakše čovjeku kad ide iz gorega u bolje u klopice, nego kad ide iz boljega u, uh -huh. u gore. Jeste u Derviti roditelje, imate još nekoga u urodom kraju? U urodnom kraju nemam nikoga. Moji su roditelji u Hrvatskoj, e, imam oca i majku, imam dva brata, Alen i Marko, oženjen su, Marko nije i tamo su žive, djeluju, rade. Ja sam jedini u Bosni i Hercegovini. Imam istina ujake u Derventi. Ali otiđete malo kraj? Ja sam bio prošle godine ovaj, kod oca i majke i evo pokušavam uskladiti ovaj svoj pastor, ali općenito onaj Moram otvoreno reći da mi je teško i naći zamjenu za ovu župu, jer ovdje nije samo naći svećenik, tako je, nije naći samo svećenika da ima svetu umjesto, nego dole svećenik zaista mora biti. Znači tu ljudi dolaze, kucaju, traže pomoć, traže duhovni savjet, sahrane su i tako. Dugo je godina od izgradnje, vaša župa bila beton, betonara. Od nedavno vidimo novu fasadu i to imate prema pisanju i prema izjavi malo neobičnog donatora. Hoćete ne malo ispričati na koji način ste zapravo vi koji inače niste baš zatekli neku punu kesu novasa u toj župi koji ste primili, odjednom ste obnovili župu iz mana sa novom fasadom. Neku anegdotu ispričajte tu. Pa evo, <laughs> za fasadu. mojim dolaskom onaj, to nije tajna, župa Novi Grad je zaista bilo u teškoj financijskoj situaciji, ali ovaj, to se dogodilo u devetome mjesecu, zazvonio me kućni telefon, Brzo sam reagirao, trebao sam za pola sata krenuti na bare, imao sam jednu sahranu, a pošto su bare na drugom dijelu grada, uvijek, sad u posljednje vrijeme, ne volim kasniti, ne volim ranije krenuti i onda uzmem taksi. I zazvonio je kućni telefon, predstavio se gospodin Sudo, Mer, e, Sudo ga zovu, ali Mersud e, Hrbat, da li postoji mogućnost da, da dođe do mene, on bi nešto donirao crkvi. Od mene je bio tada, uz mene je bio blizu ovaj, domar, on je član ekonomskog vijeća, Vico, i kažem, sam sam mu rekao, Bože dragi, evo Sveti Luka nam šalje čovjeka, šta ako nam dadne deset tisuća maraka, vidi koliki je ovo objekat. I evo, ovaj, on je došao, zaista bio je kod američke abasadije, kaže, eto me za pet minuta, i stigao je, i kad došao je sa svojim sinom, Semirom, i tako kad su razgovarali, kad smo razgovarali, upoznali se tako, prvi put sam čovjeka i vidio, on je rekao sto tisuća maraka. Ja sam ostao bez riječi. Nisam mogao vje, doslovno vjerovati. Nikad u životu drugu donaciju? Tako je. Nikad u životu nisam, onaj, pogotovo, premda sam svjestan da ova župa Svetog Luke i ti župljani i općenito, ova župna zajednica je proživjela zaista i da je i zaštitnik malo pogledao i, nije, i poslao zaista evo, čovjeka koji je, on nije samo pomogao katoličkoj crkvi, znači su župi svetog Luke, nego pomogao je islamskoj zajednici, pravoslavnoj crkvi i pomogao je židovskoj zajednici. Ja sam ga pitao, evo kako baš ova župa, toliko crkava, sad kažem, prolazim ovdje skoro svaki dan i vidim da se patite nikako da završite ovaj vjerski objekat, odnosno ovu crkvu i rekao je, čuj, bio sam kao mladić, odnosno imao sam neki zavjet, recimo tako, uvijek sam želio pomoći ove tri, četiri vjerske zajednice ako dođem do mogućnosti. Sad sam u takvoj mogućnosti. I onda mi se predstavio da je bio vlasnik, sad je umirovni, vlasnik Penija. Plus. I tako je krenula naša suradnja. suradnja. Zanimljivo da skela. Ja sam rekao mu ovaj, ja novac ne bi. Onda me on čudno pogledao i pitao a šta bi ti? Rekao, ja bi volio kad bi vi vodili ove radove, ja ću biti ovdje, naravno, pitao gdje ti biti, rekao, bit ću ovdje, neću nigdje. Ona, kad bi vi vodili radove, kad bi uzeli, imalo, ja sam već imao jednu ponudu koja je bila strašno velika, 285 tisuća maraka, i onda smo onaj, on, uzeli smo još dvije ponude, on je izabrao ponudu našu izvođača, potpisao ugovor, naravno sve sam ja tu bio, našao inženjera, nadzornog organa, ukupno fasada je koštala 161 tisuću maraka. Znači gospod Mesud i njegova obitelj Hrbat sa sinovima nisu dali sam 100.000 maraka, nego ukupno kad su vidjeli da ne može se završiti, jer sve poskupilo i materijali. Bilo je posle, ovaj, komplet trošak, oni su nije želio da se ostavi ovaj, jedan dio i želio je sve završiti jedan tisuća maraka. Pa to je dosta rijetko sus, Kako je taj čovjek još motivirao nekako objasnio, obrazložio svoj motiv da, da investira, da obnovi? Ne samo evo katoličko, nego i druge. On je rekao, zanimljivo, evo, da evo, sad je u mogućnosti da može izvršiti svoj zavjet. A to je baš zavjet njegov bio? bio je, evo, želio je pomoći te četiri. Ja mislim da se to od evo, ovi 30 godina poslije rata, zaista možda je se dogodilo nekim stvarima, ali nije tako... Evo, Izašlo u javnost, mislim, to je bez danjega, Ali je, da je obradalo Čitavu župnu zajednicu Pa i crkvu novoga grada I Vrbosansku To bi je, to je, to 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 je to čekao još godinama to je, ta fasada Mi nismo bili u mogućnosti, otvrno kažem I ni župu i sada Muče neki dugovi Za ostaci, ali evo Nadbiskupija je prihvatila Pa nadamo se da će sve izaći I biti sve u redu Sada smo trenutno na uporabnoj dozvoli Sa općinom Novi Grad ovaj predali smo dole i čekamo komisiju inače ste u kontaktu sa islamskom zajednicom ima postoji neki neki kontakt dijalog razgovor apsolutno moram otvoreno reći ona je naša aktivna suradnja je krenula nažalost ona je kada su ova dva policajca poginula tada smo se aktivno upoznali E, i počeli smo se družiti ali e, pogotovo je moj susjed Muhamed Tvrtković Efendija Muhamed Tvrtković nas samo dijeli parking, zanimljivo e, općina Novi Grad prije rata nije imala ni jedan vjerski objekat to treba isto također reći džamije, ni, džami, ni tako je, ona je sada trenutno evo, u C fazi e, ima i katolička crkva ima i džamija Nalaz, nalaze se u Bosanskoj ulici naš odnos da ne pretjerujem, zaista kažem, ne samo da je ljudski, nego prijateljski. E, pogotovo s mjesnom zajednicom C1, C2, s općinom, s urbanizmom, e, zaista imamo, ja kao govorim, imam zaista onaj divne odnose. A s kolegom e, Muhamedom e, čak se družimo ojavu, i, i mimo, mimo ovih drugih, ovaje. imamo divne odnose. Želio bih također njihovu mladež, zaista islamske zajednice e, ne samo bosanske džamije Muhameda tvrtkovića c faze nego i b faze e, i ove fat, faktove džamije oni su zaista e, jedno divno djelo učinili e, njihova mladež su došli i ofarbali su vanjski zid crkve sa ovog vanjskog parkinga gdje su bili malo ružni grafiti koji su ispisani napisani i, i oni su se ponudili njihov oni su sve to financirali ja im se od srca u, u ime svoje u ime čitave župne zajednice to luke u Novom gradu, od srca im se zahvaljuje. Kakvi su još sada projekti pred vama, obaveze neke duove koje imate u narodnom periodu iduće godine, ove godine, bilo građevinski, bilo pastoralni? Pa pastoralni vidite, mi smo u početku krenuli prije ove pandemije, zaista i s mladima, s mladim obiteljima, sa vjernaukom, sa druženjima, aktivno. Bila su, E, neki e, divni neki izleti. E, pokušali smo i hodočašće napraviti. E, pokušava župa zajedno sa, u suradnji sa pastoralnim centrom i sa ovom župom e, presvetog trojstva u, u Novom Travniku e, osnovati, odnosno pravi se na statutu, radi se već statut, skaute. I tu već imamo dobar dio, recimo, odaziva mladih obitelji, djece i toga. E, imamo planova što se tiče, sad nam je najveći prioritet, što se tiče krov crkve je Otkrili smo zaista da, da ga treba ne samo sanirati, nego treba dobar dio, bolje reći, napraviti novu ponudu i doslovno ga jednom završiti, Sve je sve doslovno otišlo i strunilo. Pokušavam i preko nadbiskupije, oni su već upoznati s tim. Mi planiramo, ipak strano vijeću i ekonomsko vijeće ali evo o, i ovih dana i općenito ova pandemija nas zaista koči i u, u planiranju a kamoli u realizaciji ovih e, projekata Svećenik ste evo na koncu e, naše misije srednjih godina e, što biste poručili sad ovim novim mladim svećenicima kad se osvrnete vi ste prošli zbilja od od nule skoro, od tako malih mjesta, povratničkih, usamljenih ljudi, evo sada do velike župe ovdje u Sarajevo, što ih čeka? Jedan ima poruka okrabrenja nade. Vidite što bi im poručio. Jedno zanimljivo pitanje, teško pitanje. Mislim, e... Li da ste vi, mi... oprostite, sad na početku, da se da. vi sad redite, da. A, s ovim iskustvom, na što biste se posebno pripremali? Pa pripremali bi se prvo da znam kuhat, čistit, peglat. <laughs> to bi, onaj, svakako, to je, to je bez bezdanjega. A što im poručio, bi zaista jednu stvar koju me je jedan profesor po kojima duši, Ivan Čavar, odnosno nama, studentima, e, rekao, isplati se bit poslušan poslušaj svog poglavara konkretno evo sada nadbiskupe biskupe i općenito oni koji su zaista za ja mislim da njima isto također nije lako to je bez daljnjega ali ona je na prvo bi rekao, to rekao poslušnost drugu stvar moram otvoreno reći i sad ovi mladi svećenici za razliku od nas to su nove generacije nove su generacije ne možemo imati smisla za žrtvu ako, ako nema neki temelj neku nadu neku ljubav neku vjeru Konkretno, uzoriti kardinal Puće Često puta znao reći Za ovu crkvu treba krvariti ovu crkvu treba voliti Evo, a to se najbolje pokaže Dijelom, radom I zato bi danas zaista Želio i njima a I sebi, naravno, sebi prvotno govorim Pa da sve što ja pričam Ako to ne provedem u svoja tijela Ako ne svjedočim U župnoj zajednici, na radnom mjestu Bilo gdje god se nađem kao svećenik Evo to bih želio poručiti ipak poslušnost i jedna vjera u Boga i osluškivanje Božje volje i Božja providnost, onda će Bog sve i blagosloviti i ohrabriti i da onda ćemo vidjeti svoje plodove. Da ne klonu. Da tako je, da ne klonu, to je bez znanjega. I još zadnje pitanje. Tu smo na Radio Mariji. Uh, vidite li vi mjesto katoličke jednog medija među našim ljudima, među svojim župljanima ili neku poruku slušateljima Radio Marije? Apsolutno to mogu potvrditi. Radio Marija. Evo, Živi sam svjedok u župi Svetoga Luke, e, mnogi stari, bolesni, nemoćni, ne bi nikoga ovdje zaista sada, e, i, ali evo, zaista znam neke koji ne mogu živjeti bez Radio Marije, ako tako mogu reći. Slušaju redovito Radio Mariju, pa čak i preko mene financijski e, pokušave, pomažu, ja im se od srca zahvaljujem. E, Radio Marija je jedan dobar medij zaista i općenito svi ovi mediji vjerski koji pozivaju na suživot na ljubav na nadu na toleranciju e, zaista na vjeru to je e, jedna jedna snaga pogotovo ovima starima bolesnima nemoćnima usamljenima oni koji nemaju e, svojih najbližih evo. to živi sam svjedok zaista da ovaj glas koji ulazi u, u njihov dom u njihov stan toliko ih ohrabri, toliko ih dade im snage da, da to je za nevjerovat. Časno Željko, hvala lijepa. Hvala vama i pozdravljam vas i vaše slušatelje. Evo, dragi gledatelji i slušatelji, večerašnji naš gost bio je časni Željko Plajić, župni župe Svetoga Luke, ovdje ono u Sarajevu. Evo, Boži blagostvo i vama, svim našim slušateljima, gledateljima i cijeloj vaše župi. Hvala lijepo. thank <laughs> you